Poštovani slušatelji i gledatelji Podravskog radija, dobar vam dan na početku naše ovotjedne emisije Krila anđela. Cistična fibroza nasljedna je bolest koja se ubraja u skupinu rijetkih bolesti progresivnog je tijeka i može dovesti do značajnog skraćenja životnog vijeka. Posljednji i najučinkovitiji odobreni lijek je Kaftrio koji je napravio pravu revoluciju u liječenju, ali isti nije na listi HZZO-a. A ono što Hrvatska udruga oboljelih od cistične fibroze traži je nešto što ostali u svijetu već imaju, a među njima i naši susjedi, a to je uvrštavanje modularne terapije na listu lijekova. Kampanju Kaftrio udah života pokrenula je Hrvatska udruga oboljelih od cistične fibroze, a više o tome reći će nam danas naš gost, predsjednik Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze, gospodin Tomislav Levak. Gospodine Levak, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, za početak, gospodine Levak, pojasnite nam ukratko što je to cistična fibroza. Evo, hvala na pitanju. Cistična fibroza je jedna teška, neizlječiva i nažalost smrtonosna bolest, a oni koji boluju od nje svakodnevno se doslovno guše u kašlju, imaju razne probleme s probavom, sinusima, te u konačnici otežano dišu, a konstantne upale pluća, nažalost, njihova su svakodnevnica. Ovo je bolest usred koje se stvara gusti, ljepljivi sekret na svim žljezdama sa vanjskim izlučivanjem, te oboljeli kako bi preživjeli svaki dan od najmlađe dobi obavljaju 4 do 6 inhalacija dnevno. Svaka inhalacija traje od 15 minuta do pola sata. Nažalost, između tih inhalacija mora biti minimalno 45 minuta razmaka. Kažem nažalost, zato jer se to kroz dan protegne do kojih 5-6 sati sveukupno. A najčešće uz sve te inhalacije koriste se, odnosno uzimaju se 20 do 30 tableta dnevno, sve do 30 godina, koliko je, ajmo reći, neki prosjek kad nažalost oboljeli gube bitku sa životom. Kolika je incidencija u Republici Hrvatskoj, broj oboljelih? Znači u Hrvatskoj trenutno imamo oko 150 oboljelih, većinom su to djeca, zato jer stari nažalost ne dobivaju priliku doživjeti neku tinejdžersku čak i stariju dob. Međutim, ne smijemo zaboraviti da ova bolest uveliko utječe i na njihove bližnje i samim time oni isto proživljavaju to sve uz oboljele. Evo, moramo istaknuti da i kao pomoć oboljelima, ali i njihovim obiteljima upravo djeluje i udruga oboljelih od cistične fibroze, na čijem ste čelu evo vi kao predsjednik. Koji su vaši ciljevi, malo više o radu udruge? Konkretno udruga je osnovana 2017. godine, a osnovana je kako bi pružali potporu svim onima koji boluju od ove teške bolesti, naravno njihovim obiteljima, prijateljima, liječnicima i svim drugim osobama koji svakodnevno vode bitku protiv same bolesti. Recite nam, gospodine Levak, znamo evo i dosta medijske pažnje zadnjih mjeseci i tekako je posvećeno ovoj kampanji koju sam rekla u uvodu, Kaftrio udah života. Naime, znamo da za ovu rijetku bolest zapravo lijeka nema, ali na tržištu su se pojavila čak 3 rješenja, ali isključivo putem sustava javnog zdravstva, između ostalih i Kaftrio. O kakvom je lijeku riječ i što bi on evo točno značio za oboljele? Pa gledajte, lijekovi su već u upotrebi, ajmo reći, 10 godina, no međutim nisu imali toliko učinkovitost kod trenutno, jer svaka nova generacija je doslovno unapređena od one prethodne, a konkretno kod nas se radi o 3 lijeka koji su Kaftrio, Kaledeko i Rokambi. To su lijekovi za koje se borimo da se uvrste na listu osnovnih lijekova HZZO-a, a trenutno su najbliži onome što oboljelima omogućava neki dostojan i normalan život. Naime, navedeni lijekovi djeluju na uzrok ove neizlječive bolesti i zaustavljaju njeno daljnje napredovanje. Znači, oboljeli neće se izliječiti, ali će, ajmo reći, njihova bolest stati. Moći će normalni život proživljavati, živjeti i usprkos svim nastojanjima danas se u Hrvatskoj još uvijek tretiraju samo simptomi cistične fibroze, to su one sve upale i komplikacije koje sam prije naveo, a nikad uzrok koji nastaje mutacijom na jednom genu. Neki od modularnih lijekova koji djeluju na uzrok bolesti u svijetu su dostupni, kao što sam već spomenuo, 10 godina, no HZZO još uvijek nije učinio dostupnim na listi osnovnih lijekova i samim time smo se mi angažirali da napokon nakon svih tih godina kušamo oboljelima neki normalni i adekvatni život skrbiti. Evo, kako bi posebno istaknuli važnost ovih lijekova, pojasnimo, evo u početku ste nam malo više i rekli, ali kako izgleda dnevna rutina oboljelih od cistične fibroze? Pa sad, samim time da bi oboljeli preživjeli, njihov se svaki dan sastoji 4 do 6 inhalacija antibioticima. Ono što sam prije napomenuo,
te inhalacije mogu se protegnuti do 5 do 6, ako ne i više sati, zbog razmaka koji se mora između uzeti. Uzimanjem 20 do 30 tableta dnevno, to je ukoliko je sve pod kontrolom, najmore situacije. Pod kontrolom doslovno mislim na krpanje, ukoliko dolazi do nekih komplikacija, još se desetke tablete na taj broj dodaju, tako da nije više ni 20-30, nego sve iznad. Ujedno oboljeli moraju strogo brinuti o prehrani, jer svako odstupanje od bilo kakvih, ajmo reći, smjernica dovodi do dodatne progresije bolesti, koja nažalost može završiti smrću, bez obzira koliko banalno izgleda, neću uzeti tablete danas, sutra, uzeti si pauzu, nažalost to kad sad rezultira, ajmo reći, tragičan smrću. Zbog svega spomenutoga, svi oni koji imaju posao ili se školuju, s tom rutinom kreću od samog jutra, ali doslovno to traje nekoliko sati prije odlaska u školu, na posao, tako da ukoliko radite, vi se morate 3 sata probuditi prije da svu tu terapiju za ujutro provodite i još se treba napomenuti da tokom cijelog dana, znači tokom škola i posla, sve se to treba ajmo reći, u nekim vremenskim razmacima uzeti. Znači praktički mi kroz dan nemamo niti minute slobodnog vremena da bi za sebe ili tako nešto, jer nažalost bolest ne miruje, a mi ju trebamo sprječavati lijekovima. I kao što sam rekao, oboljeli su primorani svoj život organizirati prema terapiji, no potrebno je istaknuti kako se pogoršanja događa i samo od sebe, jer bolest, kao što sam nikad ne miruje, a kada dođe do pogoršanja bolesti, koje je naravno individualno, oboljeli se moraju hospitalizirati pod strogo kontroliranom njegom, a ta njega sad ovisi da li će to biti tjedan dan, ako vam reći neka lakša komplikacija, makar kod nas nema lakših, nego većinom su to teže komplikacije, a to znači da oboljeli moraju provesti u bolnici pa čak i do mjesec dana, ako ne i više. Gospodine Levak, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, znamo, je već 3 puta na svojim sjednicama raspravljao o stavljanju lijeka na listu HZZO-a, no bez pozitivnih pomaka, nažalost. I vi ste pokrenuli kampanju Kaftrio udah života kako bi ukazali na životnu važnost ovih lijekova. Javnost vas uvelike podržava, to i vidimo, a sada je stigla podrška i Ministarstva zdravstva i Vlade Republike Hrvatske. Što to sad konkretno znači za vas? Pa da, podrška Ministarstva zdravstva i Vlade Republike Hrvatske je prvi iskorak, ajmo reći, od same institucija, a apsolutna podrška koju smo dobili od strane državnog tajnika Silvija Bašića samo jedna od karika u lancu. Sada tu podršku treba konkretizirati, jer podrška je podrška, ali oboljelima znači lijek najviše. A trenutno je tu na potezu HZZO, od kojeg očekujemo da najkasnije do rujna, znači do sljedeće sjednice, lijekove Kaftrio, Kalindeco i Orkambi stavi na listu osnovnih lijekova kako bi oboljeli mogli napokon živjeti svoj normalan život. Dakle, ono što će sad uslijediti zapravo po tom pitanju je sjednica u rujnu, jel tako rekli ste? Da, po redovnom rasporedu sljedeća sjednica povjerenstva za lijekove je početkom rujna i tražimo da se tada naša situacija konkretno riješi i da mi nakon te situacije imamo lijekove. Podrška ministarstva, sad da malo pojasnimo koliko sad i znači, koliko može utjecati na odluku Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje po tom pitanju? Pa gledajte, to je meni osobno teško za reći, no međutim podrška ministarstva i vlade mislim da ima neku svoju težinu. Tako da smatram da dosta znači. Naravno. Evo, i za kraj, gospodine Levak, na koji se način može podržati rad udruge i kampanja Kaftrio udah života? S obzirom na to da smo neprofitna i nevladina organizacija, financiramo se isključivo od dobivenih donacija, a naravno svi zainteresirani koji nam žele pomoći u radu i daljnjoj borbi za dostojanstveni život svakog oboljelog člana u Hrvatskoj, mogu nam naravno donirati sredstva ukoliko želi. Isto tako mogu nas podržati putem društvenih mreža na kojima objavljujemo sve pravovremene informacije o svemu što radimo, pa tako i u našoj trenutnoj borbi koju vodimo, a naravno i u kojoj ćemo, za one borbe koje ćemo u budućnosti voditi, jer imamo još puno posla kako bi oboljelima omogućili normalan život. Gospodine Levak, mi vam svakako želimo puno sreće u daljnjem radu, želimo vam pozitivne vijesti sa 4. sjednice u rujnu i da imamo ipak o ljepšim temama za razgovarati u buduće. Hvala vam i nadam se da sljedeći put dok ćemo se čuti da će biti to malo pozitivnija tema. Tako je. Hvala vam puno također i na ovom razgovoru i gostovanju u našoj emisiji i lijepo vas pozdravljam.
Hvala vama, doviđenja. I vama, poštovani slušatelji i gledatelji Podravskog radija, hvala na pažnji. U današnjoj emisiji govorili smo prvenstveno o radu udruge oboljelih od cistične fibroze i o kampanji Kaftrio udah života. Naš današnji gost bio je predsjednik Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze, gospodin Tomislav Levak. Do slušanja.